drage širokobrežanke i širokobrežani, iako sam čuo širokobrižani, je li to slično? Daj vam je što ste se večeras okupili ovdje. Ja sam prvi puta u Široki Brijeg i došao kad me doveo general, tada moj prijatelj sva akademija, zajedno smo studirali na Akademiji za kazališnu i filmsku umjetnost u Zagrebu. To je bilo davno, 1969. Ne prepoznajem uopće vaš grad iz onih godina i danas, vjerojatno bi se sasvim izgubio. Još bih jednu malu napomenu, to je nešto što i mene u zadnje vrijeme sve više i više dotiče, zaborav. Ja sam isto bio sa general Praljak, ja, pa onda je došao i glumac Sven Lasta u Sunju, tako da smo nas trojica kazalištaraca zapamćeni kao branitelji Sunje. Dakle, drago mi je što ste se odazvali i došli na ovaj skup koji će zadržati, čiji je cilj je da zadržati uspomenu na čovjeka koji nije mogao trpjeti nepravdu i laž, neistinu i zatiranje istine. Dakle, radi se o generalu Slobodanu Praljku. Govoreći o njemu, to je nešto što neki ljudi možda mogu pomisliti, nikad ne zaboravljamo i njegove sudrugove iz zatvora, koji su vjernički ponizno i u znaku Krista Spasitelja prihvatili nepravednu kaznu. Ali general Praljak, dosljedan svojoj prirodi dubokom antičkom poimanju morala i istine, nije prihvatio sramotnu presudu Haškog suda i sokratovski je izabrao smrt. To nije bio kukavičluk i bijeg od odgovornosti krivca, već krik i uzvik prijezira i poruka koju je uputio svima nama. Njegova poruka je išla svijetu, ali ono što je, mislim, mnogo važnije, ona je išla svima nama. Nama koji smo zaboravili početke, koji smo zaboravili odakle smo krenuli, koji smo zaboravili jače braniti taj ideal, tu našu slobodu koju smo stekli vrlo krvavo. Svima nama koji smo zadržali rodoljublje i hrabrost, razum, duh i snagu koja nas je resila 90-ih. Koja je to poruka? Osim jedne rečenice da s prijezirom odbacuje presudu i da nije ratni zločinac, što nam je za sobom ostavio general Slobodan Praljak? Ta poruka, taj poziv, pa čak i zapovjed, mogli su se iščitati iz njegovog tijela, iz gesta, iz intonacije, iz oka, iz cjeline osobe koja je bila Slobodan Praljak. Tren prije nego je nestao iza zavjese koju su navukli njegovi suci. Iz života koji nije mogao nastaviti jer bi živio u laži, a laž nije trpio. Slobodan, kritičkog, lucidnog duha rijetke inteligencije, stremio je u visine, bio je voljan žrtovati se da bi skinuo ljagu, objede i neistine, ne sa sebe, nego s Hrvatske i s hrvatskog naroda. Za njega nije postojao udruženi zločinački pothvat, Hrvati su se branili, Hrvati su samo željeli slobodu, svoju nezavisnu državu i mir. Istino ljubiv, visoki moralnih načela, odgovoran, prkosan, snažan, istovremeno je plak i druželjubiv, bio je spreman svojim životom braniti svoje i naše ljudsko pravo na istinu o Domovinskom ratu. Na istinu o obrani hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Generalski je vodio rat u miru, pred sudom je lavovski hrabro i filozofski mudro branio Hrvatsku od manipulacija, konstrukata, fabriciranja, lažnih istina i juridičke sile. Znao je dobro s kim se nadmeće, kojim svjetskim silama i interesima se opire, pa ipak je učinio sve da pred sudom i svijetom objasni, iznese činjenice, pokaže samo razumljivu istinu i obrani Hrvatsku, Tuđmana, Šuška, narod, vojsku i branitelje. U tom titanskom nadmetanju, nadudrivanju s haškim sudskim Golijatom, koji je personificirao moć velikih
pristao bih prihvatiti da su ga uvjerili da je bio kriv, ali na sudsko nasilje, na hladnu bešćutnost, na politički diktat, odgovorio jedino čime je mogao svojom snažnom voljom, svojom odlukom da ga ne mogu prisiliti da povjeruje u laž. Svojim izborom časne smrti. Snažnim, svima razumljivim činom samodarja uzdrmao je hrvatski i ne samo hrvatski narod, mnoge koji su vidjeli svu nakaradnost i nepravičnost tog suda. Jedna mala, potpuno nepoznata činjenica. Jedini narod, jedini koji su uz Hrvate protestirali na dan Prajkovog samodarja, bili su Bugari. Bugari su na trgu organizirali miran jedan skup podrške generalu Pravi. Nitko pravdoljubiv i dobronamiran pred televizijskim ekranima, bilo gdje u svijetu, nije mogao ostati ravnodušan. Prodrmao nas je, uzbudio, izbacio iz ravnodušnosti koja je uzela mnoge, jer su svi, mnogi su počeli govoriti ništa se ne da učiniti, učinili smo što smo mogli, uzeli su nam ono što smo sanjali i za što smo se borili, pregazilo nas je vrijeme, a onda je zavladala šutnja i general Kraljak je počeo tonuti u tamu bezosjećajnosti, nehata, zaborava, nestajati u šutnji i nemaru hrvatske politike. Njegov posljednji krik, žrtva i upozorenje, odlučnost i hrabrost imaju vanvremensku snagu i odzvanjače hrvatskom državom desetljećima, ako ne i stoljećima unaprijed. Moje riječi ne mogu izraziti svu veličinu i dalekosežnost junaštva, dosljednosti i moralnosti čina Slobodana Praljka, jer tom činu od mojih primjerenije su riječi grčkih mudraca. Sokrata. Obični ljudi ne shvaćaju da su oni koji se zaista bave filozofijom zapravo izravno pripremaju za smrt. Platona. Smrt nije najgore što se može dogoditi čovjeku. Aristotela. Na ovom svijetu ništa nećeš moći učiniti bez hrabrosti. To je najveća moralna vrlina, odmah do časti. I mudar čovjek u vrijeme velikih kriza spreman je dati i svoj život, svjestan da pod određenim uvjetima nema svrhe živjeti. To je jedinstvenost, dubina, slojevitost i snaga, zvojnost i odlučnost duha Slobodana Praljka. Kako smo studirali na akademiji, obojica smo jako voljeli Šekspira, pa je u telefonskim razgovorima koji je, on je mogao jedino zvati iz tamnice mene, vrlo često se služio citiranjem Šekspirovog Hamleta. Biti ili ne biti, to je pitanje da li je časnije u duši trpjet metke i strelice silovite sudbine ili pograbit oružje protiv mora jada, oduprijet im se i pobjedit, umrijet, usnut, ništa više. Vi naravno znajdete osnovne podatke, ali ja sam htio ovdje ponovno citirati njegov životopis koji on napisao sam za potrebe suda. Rođen sam 2.1.1945. godine u Čapljini, Bosni i Hercegovini, osnovno i srednje obrazovanje, realna gimnazija 4 godine u Rami, 6 godina Široki Brijeg, 2 godine Mostar, sveučilište u Zagrebu, diplomirao sam 8 semestralnih studij, prvo A, elektrotehnički fakultet, zvanje diplomirani inženjer elektrotehnike, slaba struja telekomunikacije, B, filozofski fakultet, zvanje profesor filozofije i sociologije, C, akademije za kazalište i film, zvanje diplomirani redatelj. Kao student radio sam u Štokholmu u firmi Akla i pravosuđe u restoranima, te isto kao student radio sam 5 ljeta kao konobar u Njemačkoj na jezeru Titise, voditelj laboratorije za elektroniku tehničke škole Nikola Tesla u Zagrebu. Na višoj školi predavao sam osnove elektrotehnike, teorijsku elektrotehniku, teoriju automatske regulacije. 1983. godine postajem slobodni umjetnik i živim od honorara. Režiram u kazalištem u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, snimam 2 TV filma, seriju za djecu, jedan igrani film i dokumentarne filmove. U užoj grupi ljudi sudjelujem u osnivanju Hrvatske demokratske zajednice. Postajem glavni tajnik Hrvatske demokratske stranke.
U proleće 1991. napuštan politički angažman, kao dragovoljac odlazim u Sunju pokraj Siska, a 5.9.1991. imenovan sam zapovjednikom obrane Sunje. 26.11.1991. dobio sam čin pukovnika Hrvatske vojske, 10.3.1992. promaknut sam u brigadira Hrvatske vojske, 14.3.1992. napuštam Sunju i postavim pomoćnik ministra obrane za informativnu psihološku djelatnost. 3.4.1992. dobio sam čin generalbojnika. Od 11.4.1992. do 7.5.1992. dragovoljno odlazim u Bosnu i Hercegovinu i obavljam dužnost zapovjednika operativne zone Jugoistočna Hercegovina, Čapljina, Mostar, Jablanica, Konjic. 27.10.1992. imenovan sam u VONS, Vijeće obrane i nacionalne sigurnosti Republike Hrvatske. 1.6.1993. tražim razrješenje iz Hrvatske vojske radi odlaska u Bosnu i Hercegovinu. 15.6.1993. razriješen sam dužnosti u Hrvatskoj vojsci. 24.7.1993. imenovan sam zapovjednikom Hrvatskog vijeća obrane. 9.11.1993. predao sam dužnost zapovjednika HVO-a. Vraćam se u HV. Kasnije u HV-u obavljam razne funkcije, pa i funkciju pročelnika vojnog kabineta predsjednika Republike Hrvatske dr. Franje Tuđmana. Kao dragovoljac sudjelovao sam u Oluji na pratu Hrvatska Kostanica Dvor na Uni. Umirovljen sam na osnovni zahtjev 1.12.1995. Poslije umirovljenja radio sam kao direktor, zatim kao predsjednik nadzornog odbora u tvornici Kromos u Bojani Lakovi. Surađivao sam sa tvrtkom Sigma iz Amsterdama, proizvodnja boja za brodove. Početkom travnja 2004. završio sam u pritvoru u Den Hagu, optužen za mnoga zlodjela. 29.5.2013. prvostupanjskom presudom osuđen na 20 godina zatvora. Potpis Slobodan Praljak. A ja dodajem, koja mu je 29. studenog 2017. godine potvrđena pravorijekom žalbenog suda u Hagu. Presudu je s prijezirom odbio, jer s njom nije mogao živjeti, jer ju je odbacio i radije je odabrao vječnost i je obvezao nas Hrvate i Hrvatice da stvorimo državu osnovanu na moralu i istini, pravdi i pravednosti, suosjećanju i ljubavi. Bez tih načela on nije mogao živjeti, bez njih neće preživjeti ni ova država, niti hrvatski narod. Jer će nam se dogoditi isto što se dogodilo i njemu, ako se ne uspravimo i postavimo svoji. Citiram generala Slobodana Praljka. A onda su počeli lagati sve više, konstruirati lažne svjedoke i lažne istine. I tako su me doveli na sud kao zločinca. Sad mi je dosta, prelazim na prvo lice jednine, oslobođen svakog obzira spram takozvane građanske pristojnosti i tvrdim da postoji Arhimed Praljkov zakon koji glasi: Praljak uronjen u rat smanjit će količinu zla u tom ratu za jedinicu jedan praljak. Ta jedinica sastoji se od a. energije, Slobodan Praljak, b. dnevne količine vremena u kojem ta energija djeluje, 20 sati u prosjeku dnevno, Slobodan Praljak, c. strasti ili brzine sagorijevanja te energije, Slobodan Praljak, d. hrabrosti, Slobodan Praljak, e. znanja, Slobodan Praljak, f. IQ-a, Slobodan Praljak. U pojedinim pobrojanim elementima neki ljudi mogu imati bolje osobine od mene, na primjer znanje i inteligenciju, ali nema ih puno i razlike ne mogu biti znatne. Ali ne priznajem da je netko u to vrijeme, dakle u vrijeme rata, ima osobine koje bi zbrojene dale više od jednog praljka, jedinice definirane Arhimed Praljkovim zakonom. Za učiniti više u tim vremenima i na tom položaju trebalo je imati atribute Boga. Ja ponovno prizivam našeg velikog ljubimca Šekspirovog Hamleta. O Bože, ostane li stvari nepoznate, kako ću ime ostaviti za sobom, Horacije? Ako si mene ikad nosio u srcu, odreci se za kratko vrijeme rajske sreće i na tom grubom svijetu bolno uzdiši i pričaj moju povijest. O, ja umirem, Horacije, već moćni otrov svladava moj duh. Ne poričem da izbor će za kralja pasti na Fortinbrasa. Na umoru za njega glasam. Tomu reci i pričaj mu o djelima što mene su potakle. Ostalo je šutnja. Hvala vam na pažnju.